Birač koji je slijep, nepismen ili fizički nesposoban, prilikom glasovanja ima pravo koristiti pomoć druge osobe koju on izabere. Da bi birač ostvario ovo pravo, dužan je predočiti odgovarajući dokaz o svojoj nesposobnosti da glasuje samostalno. Za slijepu i fizički nesposobnu osobu to je rješenje ili uvjerenje, potvrda nadležne ustanove, instituta ili povjerenstva o utvrđenom invaliditetu ili fizičkom oštećenju, nalaz medicinske ustanove u kojoj je izvršena procjena invalidnosti ili fizičkog oštećenja i članska iskaznica saveza ili udruge koja je registrirana za pomoć ovoj kategoriji osoba. Za nepismenu osobu to je identifikacijski dokument koji sadrži XX ili praznu rubriku. Izuzetno, predsjednik biračkog odbora i bez dokaza može odobriti pomoć druge osobe biraču koji očigledno nije u mogućnosti izvršiti glasovanje bez pomoći. Fizički nesposobni birač je i onaj birač koji dođe do biračkog mjesta, ali zbog fizičkih prepreka i neprilagođenosti prostora njegovoj invalidnosti ne može ući. Za ovu kategoriju birača uređuje se posebno mjesto s glasačkom kabinom ispred biračkog mjesta koje je pogodno za ovu kategoriju birača.